Tako ću reći da nije da se time hvalim. I nije mi to baš jako ni drago, ali od svih javnih službi primanja radnika u sustavu zdravstva u proteklih 5 godina rasla su daleko najviše. Tome u prilog govori podatak iz centralnog obračuna plaća prema kojem isplaćene plaće u zdravstvenom sektoru za razliku od ostalih sektora su među najvećima u državi. Od 2016. godine do 2022. godine financijski trošak za plaće u sustavu zdravstva povećan je za 43% ili 500 milijuna eura. U 2023. godini, dakle prošloj godini, Vlada Republike Hrvatske, brinući se o zdravstvenim djelatnicima, donijela je odluke kojim je trošak plaća u zdravstvu povećan za dodatnih 226 milijuna eura i to taksativno, da ne bi nešto netko zaboravio. I sve su ovo podaci koje možete provjeriti i podsjetiti one koji možda to i ne znaju. U travnju 2023. godine izmjenom uredbe plaće su podignute za 47 tisuća od ukupno 73 u zdravstvenom sustavu, znači za oko 62% radnika, pri čemu su plaće povećene čak do 31% za određene kategorije radnika, što sveukupno iznosi dodatnih 114 milijuna eura na godišnjoj razini. Mi smo vam u nekoliko navrata, kada je to bilo aktuelno, komentirali koji su to elementi izmjene odluke u koeficijentima iz travnja 2023. godine. Mislim da je to kod tebe, da sad nešto ne profulam, reći ću vam. Dakle, tom izmjenom, radi izjednačavanja užih specijalizacija i specijalizacija, kao izjednačavanja koeficijenta specijalizacije u bolničkom i izvanbolničkom sektoru, a to znači primarna zdravstvena zaštita, što je jedan od reformskih elemenata, povećani su koeficijenti u rasponu od 3 do 20%. Nadalje, specijalizantima, a to je ova skupina mladih liječnika, koji dijelo i opravdano apostrofiraju svoje nezadovoljstvo, povećani su koeficijenti u travnju 2023. godine za 10%. Nadalje, doktorima medicine, dentalne medicine, magistrima farmacije koji nemaju specijalizaciju, koeficijenti su povećani za 10%. Medicinskim fizičarima, psiholozima, koeficijenti su povećani za 5,6%. Prvostupnicima sestrinstva i zdravstvenim radnicima srednje stručne spreme povećanje od 3 do 5,8%. To je ono što smo komunicirali u travnju 2023. godine, dakle pred nepunih godinu dana i možda se zaboravi. Međutim, iznimno je važno jer su ti ljudi dobivali povećane plaće, a rekli smo da je to bilo tada u iznosu samo za tu uredbu 114 milijuna eura. Nadalje, idemo dalje. U kolovozu 2023. donošenjem odluke Vlade Republike Hrvatske o povećanju plaća za 60, 80 i 100 eura, koja je obuhvatila 64 103 radnika ili 85% zaposlenih, povećane su plaće što je iznosilo oko 112 milijuna eura na godišnjoj razini. Dakle, moramo se malo posjetiti i na kolovoz, da ne spadne da ga zaboravimo. Nadalje, u 2024. godini predlaže se, kao što smo rekli, sveobuhvatna reforma plaća, te će se svim kategorijama radnika u sustavu zdravstva dodatno podignuti plaća, što prema sadašnjim preliminarnim, ne definitivnim proračunima, jer izrada uredbi je u tijeku, će iznositi za zdravstveni sustav samo 230 milijuna eura na godišnjoj razini.